Volim te Isuse. Ovo je nastavak seminara Moji razgovori sa Andrew Murrayem na temu božanskog isiljenja. Pa dobro, kako možeš razgovarati s čovjekom koji je umro početkom 20. stoljeća? Pa evo, hvala ti Isuse, ostani uključen pa će ti se otkrit po putu. Volimo te Isuse. Vidi, ako bi vi ovo danas skužili, ništa vam dalje ne bi trebalo na temu božanskog isciljenja. Mi smo ova dva poglavlja koja smjera mi danas pročitati da bih protumačio iz njegove knjige Božansko isciljenje, čitali, protumačili na drugom seminaru na temu božanskog isciljenja, to je Izaija 53, stihovi 4 i 5, kroz oči velikih slugu, ali ovo je drugi seminar, ista poglavlja. Dakle, više manje, čuli ste da negdje u Starom Zavjetu postoji knjiga izvjesnog proroka Izaije. To je povijesna činjenica, od koje vi nemate nikakve zdravstvene koristi. A tu smo zbog zdravstvene koristi. I negdje u tom proroku Izaije, u toj knjizi, točnije u 53. poglavlju, točnije u stihovima 4 i 5, mi imamo vrlo važnu poruku. Točnije stihovi 4 i 6, kad zbrojiš i oduzmeš, povežeš i razvežeš, u stvari predstavljaju centralnu poruku cijelog Svetog pisma. E sad, tu već ima neke koristi za naše zdravlje, ali ne dok je to slovo na papiru. Samo kad se mi na pravi način povežemo sa onime što nam je objavljeno kroz proroka Izaju, onome što je on vidio očima duha dok se još nije dogodilo, da bi prorokovao o sinu čovječem koji je na križu ponio sve naše grijehe, da bi umro za njih, da mi možemo živjeti pravedni pred Bogom. I ne samo to, nego je uzeo na sebe i sve posljedice tih grijeha, kazno za te grijehe, i ispatio da mi ne moramo patiti. E vidi, to bi trebalo imati izuzetan utjecaj na tvoje zdravstveno stanje. Točnije, ti bi trebao ozdraviti i više se nikad ne razboljeti. Kad bi mi to shvatili ozbiljno i naučili primijeniti, jer to je namjera božanskog roditelja, mi nikad ne bi bili bolesni. Hodali bi u vjeri kako i valja, jer moj pravednik, pravednik je onaj koji je predamno bez grijeha, jer moj pravednik će živjeti od vjere. A kad živi od vjere u riječ Božju, ono što piše je za njega živo, to živi, i onda to što piše za njega nije samo slovo na papiru, nego stvarnost, i on je uvijek iscijeljen. I to je kršćanstvo, i ti i samo ti su vjernici. Drugi maštaju da su vjernici. Jeste vi kad maštali? Ja sam, recimo, kad sam bio u vašim godinama, maštao. Maštao sam, recimo, čitajući Aladina i Čarobnu svjetiljku. Ja sam maštao. I tako vi maštate. Znate što se događa kad maštaš? Imaš jednu ideju koja nema veze sa tvojim stvarnim životom. Stoga većina maštaju da su kršćani. I to nezadovoljavajuće stanje bi trebalo promijeniti. I dok ga mi ne promijenimo, mi ne možemo živjeti blagoslovljen život na kojeg nas Isus Krist poziva svojom riječju, svojim životnim primjerom i svojom žrtvom, putem koje nam je omogućio da prisvojimo izgubljeno i da se vratimo u kraljevstvo usavršeni kao istinska djeca Božja. Vidi, to su moje časne namjere, inače, a i za danas. Tu je malo stihova, nema tu puno stihova, 12 stihova je u cijelom Izaji 53, a ovdje imamo 3 stiha i u stvari imamo 2 stiha.
I ako bi mi dovoljno često u molitvenom duhu poniznosti to čitali, tražili objavu, jednom kad nam se objavi, a mi to primijenimo, to za nas ne bi bilo slovo na papiru, nego život. I kad nam to bude život, a to je život pravednika po vjeri u to, među ostalim, onda to nije samo slovo na papiru, nego naš život, i onda smo mi zauvijek iscijeljeni. I onda nam ovako veliki sluga i ostali velike sluge, jer ja sam posvetio cijeli seminar naziva Izaja 53 stihovi 4 i 5 kroz oči velikih sluga i razgovori s njima, ili ti ga kad čitaš da bi čuo kako on razmišlja o tome, pa ti u sebi o tome promišljaš i time komuniciraš s njim u duhu, pomaže ti u spomenutom procesu. Dobro, nemamo pojma što tamo piše. O, hvala na pitanju. Ovako piše. Sasvim izvjesno. Ja sam inače poznat po jednoj frazi, a to je sasvim izvjesno. Sasvim izvjesno, prevedeno na pučki, znači ziher. Nema greške, možeš se kladiti. 100%. I kad on kaže, a to je jedina rečenica u cijeloj Izaji 53 gdje kaže sasvim izvjesno, onda je ono što slijedi sasvim izvjesno. Dobre, meni nije sasvim izvjesno, to je tvoj problem. Izaji je 100% izvjesno bilo. Sasvim izvjesno, a govori o sinu čovječem na križu, sasvim izvjesno, on je naše bolesti ponio. Nasa i sabal glagoli na tom mjestu su uzeo s mene da bi skino, stavio na sebe i odnio. To je on učinio. U trenutku kad to za tebe više ne bude slovo na papiru, a postoji način kako to sprovesti u život, zauvijek si iscijeljen. I zato nam je to objavljeno i zato je to knjiga nad knjigama, jer u niti jednoj drugoj knjizi nemaš takvu ponudu, a ovo je samo jedna ponuda, a cijela knjiga je takva ponuda. Nema nigdje takve ponude kao u ovoj knjizi. Stoga svi vi koji čitate neke druge knjige, vi ste jednostavno i dalje obmanuti i zavedeni, prevareni, gubiš vrijeme na ništa, posao bez posla. Dakle, sasvim izvjesno, to znači 100%, nema nikakve dvojbe, tako i nikako drugačije. On je, Isus Krist, na križu, naše, što uključuje sve nas njih, prošlo, sadašnjost i budućnost, zemljane, naše bolesti skinuo s nas, stavio na sebe i odnio na križ da bi ispatio za nas, da mi ne moramo. To piše. Ti trebaš tako živjeti. Jer kad ti dolaziš k meni po iseljenje, jadan li si ti čovjek, ti ovo nisi niti shvatio, niti primijenio. Jeste skužili ovo? Sasvim izvjesno, ja ću imati problem sa uvodnom riječi, vi vidite taj dio, tako? Ovo je uvodna riječ, imam dva poglavlja, ja ne znam kako ćemo se mi izvući odavde, ali kako god da ovo završi, bit ćemo pobjede. Volimo te Isus. Dakle, sasvim izvjesno, on je naše bolesti ponio. Ne specificira koje bolesti. Da li moja bolest, drago mi je da si se poistovjetio s njom, je posebna bolest. Jer ja sam poseban bolesnik. To su mi doktori rekli. Ja sam rijetka pojava. Stoga je on uzeo svačiju bolest, samo nije moju bolest. Znate? Ne? Ti si nešto više otvrdno. Malo si više zbunjen nego bi trebao biti. Dakle, sasvim izvjesno, on je naše bolesti ponio. Nebitno je koja je, on ju je ponio. A prije toga skinuo s tebe i odnio. Pa bi to značilo samo taj glagol da shvatiš da je više nema na tebe. Dobro, ali ja vidim da ima, jer gledaš na krivo mjesto, ovdje piše da je nema. Da li tamo piše da imam? Da li gledaš na krivo mjesto, ovdje piše da nemaš?
Da li ja osjećam da imam, da li trebaš vjerovat što piše, onda ćeš osjećat kasnije što piše. Tako se mijenja što osjećaš, kroz vjeru ono što piše. Sasvim izvjesno, on je ponio naše bolesti, a uključuje i slabosti. To znači da ne bi trebali nositi naočale. Iako je to normalno. Pauza. Mi ćemo imati jedno poglavlje još po putu o doktorima. Ja gledam to ublaži da bi vi shvatili da nije napad, nego da je samo procjena. Vidi, cijel svijet je s naočalama. To je slabost oka. Jer jadni ne vjeruju. Da li okultisti rade dobru stvar? Da, jer bi nevjernici, čoravi, ubili nekoga u prometu bez naočala. Ali zato što su nevjernici, nose naočale. Možete slobodno amenovati vi s naočalama. Jeste skužili? Volimo te, Isus. Riječ je tu koli. Kao i Šerihija koli. Bolesti, slabosti, nemoći, boleštine. Dakle, on je ponio naše bolesti, boleštine, slabosti i nemoći i uzeo na se naše popratne muke, patnje i boli. Dok smo mi smatrali gledajući ga, on gleda, oni gledaju tad i mi gledamo sad. Jer to je isti križ, ista žrtva. Dok smo mi smatrali da ga Bog bije i kažnjava. Ali radi naših grijeha njega probodoše. To je zbog nas. Za nas. Ali ti tako ne misliš. Jer maštaš da si kršćanin, ali nisi. Kršćani u to vjeruju i tako žive. To ih čini kršćanima. Radi naših grijeha njega probodoše. Radi naših opačina njega satriješe, polomiše. Čitaj zadnja tri stiha u Izaji 52, jer to je cjelina. To je cjelina. Što su mu napravili na križu? Da mu se lica i obličja nije prepoznala. Na čovjeka više nije nalikova zbog udaraca. Radi naših opačina njega satriješe, kazna radi našeg mira pade na njega. Stoga ne bi trebao biti ni nemiran, ni to znemiren. Njegove nas rane iscijeliše. To je definitivna izjava. Da li ja se ne osjećam iscijeljen? Zato što gledaš u tijelo, ne u objavu, ne vjeruješ. Vjernici ne osjećaju, nego vjeruju. Ne konzultiraju tijelo za mišljenje o stvarnom stanju stvari. Konzultiraju objavu. I onda šesti stih. Svi smo mi, to je kao centralna poruka cijelog Svetog pisma, Izaja 53 stihovi 4-6. Svi smo mi kao ovce lutali. Svaki je svojim putem hodio. Znači, ja mislim da ovako treba živjeti, to je mjerodavno. Ne, nije, to je stablo spoznanja dobra i zla. Sretno ti bilo u izgnanstvu od raja. U izgnanstvu iz raja. Svaki je od nas svojim putem hodio, ne Kristovim putem. Ja sam putem. Nego meni se čini da ovako treba živjeti putem. Ali gospodar Bog je na nje svalio avon. Je hebrejska riječ, svi u nas. Sve to je uzeo s nas. I grijeh, i krivnju grijeha, i kazno za grijeh. Sve je skinuo i stavio na njega i on je platio cijenu. A ti ništa. On nije umro na križu da bi ti konzultirao ljude kad imaš neku fizičku slabost i nemoć i patnju. Jer onda on uzalud umro za tebe, prijatelju moj. Ali ti maštaš da si kršćanin. Znate, ja mogu maštati da sam Lorenz od Arabije, ali sam samo Lorenz što se tiče Arabije. Ja vas blagoslivljam
jer izgledate kao da vam treba blagoslov. U ime Isusova. Prestanite maštat. Koji maštaju su prevareni. Ne žive oni kršćanstvo, ne žive u vjeri. Za vas je uzalud umro ako ne koristite blagoslove koje je stekao tim putem. Zbog čega onda umro? Da budeš pravedan pred Bogom, ti kriv cijelo vrijeme. Ne možeš pogledati u lice Bože, mora netko drugi moliti za tebe, jer ti molitva neće biti uslišena jer nisi dostojan. Je li zato on umro? Da ne možeš odvažno pred prijestolje slave po Hebrejima 4.16, znajući da hoćeš primiti milost i milosrđe u pravo vrijeme. Amen. Ovo vam je gratis, ovom još nismo ušli. Ovo je samo zato što mi je drago da vas vidim i što vam ovo nema nitko drugi za reći. Jer svi kalkuliraju. Volimo te Isuse. Dakle, sjećate se, prva rečenica. Kad bi mi, vi, oni shvatili, ja znam reći shvatili, ne brini, to se ja igram sam sa sobom. Ne kaže se shvatili. Da li se meni sviđa? Kad bi mi, vi, oni shvatili što nam je ovdje objavljeno i to prihvatili i primijenili, mi bi zauvijek bili zdravi. Inače on uzalud umro. Točka. Sveto pismo. Knjižica broj 54, čin Isusa spasenja, čin spasenja Isusa Krista, drugi dio, čuvena objava 6508, dokazuje slučaj, dakle čista istina. Pročitat ću vam dio koji potvrđuje Izaju 53, stihovi 4-6, i onda ću velikog slugu, i onda još nadahnuće, dar i poslanje, i onda imate cijeli paket. I to propustiti, i ostati dalje običan čovjek koji se oslanja na čovjeka. Misliš, što si ti? Je li to kako mu daješ slavu? Je li to reakcija na evanđelje? Prijatelje moje. Pa onda kaže Otac naš nebeski Isus svima nama kroz objavu čiste istine. I to objavu 6508 naziva predavanje Isusu spasitelj, liječnik i skupitelj. Jer on kaže gore, on je doista zaistač, fakat, sasvim izvjesno, vaš spasitelj, dakle duše od grijeha, i liječnik, spasitelj tijela od bolesti, muke i patnje i slabosti. On je iskupitelj od grijeha i smrti. Slušaj sad ovo, dakle ovo je čista istina, nema prenesenog značenja. Kaže, ja sam Isus ponio sve vaše grijehe namjesto vas. To se inače zove zamjenska žrtva. Zastupnička žrtva. On je zamijenio nas i sad mi zamjenjujemo njega. On je to za nas učinio. Ja molim da vi mene čujete, ne sebe, ovako. Ovo je u proroku Izaji 53. poglavlje, stihovi 4 i 5, nama objavljeno da bi mi bile stalno iscijeljeni. Je li on nečiji mobitel zazvonio? I sad vi meni recite da ja nisam dugo trpljiv. Ja sam toliko uzrastao u ljubavi božanskoj s vama da vam sad zvoni budilica. Vi mene ne možete nasekirati. Vi ste meni baš simpatični. Vi ste fenomen. Dakle, vi ste fenomenalni. Fenomenalni. Dakle, fenomenalni. Ja sam oduševljen s vama. Amen. Dakle, ja sam ponio sve vaše grijehe namjesto vas. Ja sam, iste glagole, ponio, uzeo, nasa i sabal. Ja sam uzeo na sebe svu patnju i nedaću koju bi vi bili trebali nositi kao pokoru za vaš izvorni grijeh. Stoga su nevolja, patnja i bolesti pokora za grijeh. I zakonito mi to moramo trpiti kao pokoru za grijeh. Ako nismo pravo u Kristu.
Jer u tom slučaju, a to je kršćanstvo i zato se zove radosna vijest, mi po milosti zbog žrtve Isusa Krista možemo primiti oslobođenje od toga, jer on je platio cijenu i iako smo zaslužili, ne moramo istrpiti ako prebacimo na njega u vjeri, jer onda po milosti ne moramo to patiti kad je on već ispatio. I to je kršćanstvo. Što onda znači to kad patimo? Pa ništa, pokora za grijeh. Možeš i tako? Ne moraš tako, ali možeš tako. Ako zaobiđeš Krista. Jeste uhvatili ovo? Jer u Kristu Isusu, Rimljanim 8 stihovi 1 i 2, mi smo oslobođeni zakonom života od zakona grijeha i smrti. Jel ovo vi razumijete? Zakon života u Kristu Isusu oslobodio nas je od zakona grijeha i smrti. Plaća za grijeh je smrt. Isus je uzeo taj grijeh i oslobodio nas duhovne smrti i kad oživljeni sagriješimo, ona oprašta grijehe i možemo ponovo živjeti pravedni pred Bogom kao da nikad nismo sagriješili. I to je život kršćanina. 1 Ivanova 1.9. 1 Ivanova 1.7. Ako hodamo na svjetlu kao što on na svjetlu, imamo zajedništvo jedni s drugima i krv Isusa Krista čisti nas od svakoga grijeha. Dobre, što su onda moje slabosti i nemoći i patnje i nedaće? Pokora za grijeh. Dobre, to tako mora biti? Ne mora. Prestani maštat da si kršćanin, postani kršćanin. Možeš po milosti, jer on je zaslužio, on je platio cijenu, uživat blagoslove ako vjeruješ. Ali vjerovat znači živjet što piše, a ne maštat. Dok maštaš zakon, za svaki grijeh moraš patit, pokoru platit. Jeste čuli ovo? Je li to piše ovdje? Točno to piše. Dakle, ja sam uzeo na sebe svu patnju i nedaću koju bi vi bili trebali nositi kao pokoru za vaš izvorni grijeh i život svake osobe. Jel ovdje ima netko ili od ovih koji slušaju koji nisu život svake osobe? Ne, svi su uključeni u život svake osobe. Može biti oslobođen od brige i patnje ako on izruči njegov grijeh meni osobno. Da sam ja također mogao ponijeti njegovu krivnju namjesto njega. Moraš predati život Isusu. Inače se ne kvalificiraš za blagoslov evanđelja. I to ne teoretski, a nastaviti živjeti kao poganin ili nekrst. Doista. Inače, zakon. Nema slobode od zakona grijeha i smrti. Griješiš, umreš, relativno, patiš i pokora za grijeh. To je zakon. Ne možeš to zaobići na nijedan drugi način nego kroz Krista. Ali da bi zaobišao, moraš se nanovo roditi. Moraš se predati. A to skoro nitko nije napravio. Oni bi kolače, ali ne bi kuhara. Moraš mu predati život. A ne želim, teško mi je. Nema problema, pati. Jer onda je to dobro za tvoju dušu. Onda je dobro za tvoju dušu. Evo tako vam stvari stoje. Nije li ovo veličanstveno da vam to netko može ovako sa osmijehom reći? I život svake osobe, ovo je čista istina, nema ovdje prenesenog značenja. I život svake osobe može biti oslobođen od brige i patnje. Briga i patnja su posljedica grijeha. To ide automatski. Kad prerežeš korijen stabla, ne moraš moliti da usahne. Usahnut će 100%. Korijen briga i patnje i bolesti je grijeh. 1 Petrova 2.24 to jasno pokazuje, kao je Izaja 53 cijeli, a pogotovo stihovi 4-6. I život svake osobe može biti oslobođen od brige i patnje ako on izruči njegov grijeh meni osobno. To bi bio Isus. Nema druge osobe nego Isus osobno. To je jedina osoba božanska. Da sam ja također
mogao ponijeti njegovu krivnju namjesto njega. To je radosna vijest i blagoslov evanđelja. Namjesto mene je platio moj dug i ja više nemam duga. I ako prihvatim po vjeri da je platio, ja sam po vjeri oslobođen od duga i rasterećen, mogu živjeti kao da nikad nisam bio zadužen. Ali se mi ne kvalificiramo za blagoslove evanđelja dok se nismo predali Isusu. Zato u objavi kaže predavanje Isusu i to je prvi dio objave. Ti možeš primiti po molitvi drugoga, ali dalje nisi blagoslovljen u životu. Blagoslovi su u njemu kroz evanđelje. A primit blagoslov preko drugoga znači u jednom području biti blagoslovljen na jedno vrijeme, a ne živjeti blagoslovljen život. Ali to ne želiš sebi. Stoga se možete danas pokajati, predat život Isusu. Vrlo je jednostavno. Evo me Isuse k tebi. Hvala ti što si umro za mene. Prihvaćam. Odričem se starog života, starog gospodara, želim služiti tebi, evo ti život, uzmi me k sebi, hvala ti što to činiš, ja želim samo tebe i tebe služiti i onda dokaži to životom. Čitaj riječi, živi po riječi, slijedi Krista i onda su blagoslovi automatski prebačeni na tvoj životni račun. Točka. Doktrina broj 2, čista istina, gotovo, u skladu sa doktrinom broj 1, ista doktrina iz Svetog pisma, a sad veliki sluga. Imali ste doktrinu Sveto pismo, imali ste doktrinu čista istina, što je jedna istinita doktrina, imali ste dar i poslanje i moje iskustvo, nije malo, kroz tumačenje i sad imam velikog slugu. U konačnici svi bi trebali bi stalno zdravi. Zato je Isus ozdravljao. To je drugo poglavlje, ne znam da li ćemo doći, nema veze. Jer uopće nije bitno koje poglavlje, uopće nije bitno što je. Bitno je da vi shvatite poruku. Ali drugo poglavlje na stolu, 19. je ovo prvo, ovo drugo 23. Prvo je Izaja 53, stihovi 4 do 6, ili cijeli Izaja 53, ali drugo je Matej 8, stihovi 16 i 17. Imamo Izaju prije Isusovog života i onda imamo Isusov život i evanđelista Matej o Isusovom životu nakon Isusovog i tijekom Isusovog života. I sad imamo Isusovo djelovanje i čitamo. Uveče mu doniješe mnoge koji su bili pod utjecajem zlih duhova. Taj utjecaj i bolest i patnja i muka i opsjednuće. To je sve utjecaj zlih duhova. Uveče mu doniješe mnoge koji su bili pod utjecajem zlih duhova i on duhove izagna riječju. To znači u ime, mi u ime, to znači on je Isus pa ne kaže u ime Isusa, jer Isus kaže bolest ide, zli duše umukne ide. On izagna duhove riječju i ozdravi sve bolesnike. Zašto? Da se ispuni. Jeste čuli ovo? Što da se ispuni? Što je rečeno u proroku Izaji. Znači, Isusov život službe neprestanog iscjeljivanja sviju je u potvrdu proročanstvu iz Izaje 53, stihovi 4 i 5, da se ispuni. Budući da je taj Izaja za sva vremena, da Isus više nije u tijelu, nego po duhu u svom tijelu, što je crkva ovdje u meni, on nastavlja iscjeljivati sve bolesne da se ispuni. Da se ispuni. Što je rečeno u proroku Izaji, on naše bolesti ponese i naše slabosti. On uze naše slabosti i bolesti ponese.
On sam uze naše slabosti i ponese naše bolesti. On svojim iscijeljivanjem potvrđuje proročanstvo o sebi. I tako treba biti u našem životu. Da se ispuni. Ali ti ovo ne shvaćaš ozbiljno. Ti maštaš da si kršćanin, ali živiš ko nekrst. Konzultiraš sve i svakoga prije njega koji ti ovo objavio. To nije život vjere. Kaže u Rimljanima 14.23, jedan od mogućih prijevoda, sve što nije od vjere je grijeh. Jer kad ne djeluješ u zakonu vjere, kršiš zakon vjere, a kršenje zakona je bezakonje ili grijeh. Rimljanima 3.27, 1. Ivanova 3.4. Sve što nije od vjere je grijeh. Stoga ako mi ne vjerujemo evanđelju, kao nevjernici smo griješnici, a i kao kršćani smo griješnici. Još veći. Sve što je od nevjere je grijeh. Dakle, u konačnici, ako mi ustrajemo ili popratimo moje nastojanje, recimo kroz seminar Izaja 53 stihovi 4 i 5, kroz oči velikih slugu, u konačnici bi ovo nama trebalo biti živo ili život, i kad nam postane živ život, onda smo mi trajno, stalno iscijeljeni u duši i tijelu. I onda smo vjernici. Možete slobodno amenovati, jer ovom istima. Točno to vam piše, točno to vam tu piše, točno to će vam tu pisati. Pa kaže Andrew Murray, 19. poglavlje njegove knjige Božansko iscjeljenje, naziva Isus je ponio našu bolest. Idemo čut kako vidi, to je razgovor. Evo sad ovako ja vidim. Ovo ja vidim i bez i prije njega. Ali on dolazi tu kao još jedan i onda sad mi komuniciramo. Gledamo istu stvar i on to tako vidi. I ja to tako vidim. I kad usporedim ta dva gledišta, tako mi razgovaramo. I to su duhovni razgovori. Jeste uhvatili to? Kaže, sasvim izvjesno, citira, on je ponio naše bolesti i uzeo naše bole, žalosti, tuge. Pravedni moj sluga će opravdat mnoge, jer on će nosit njihova bezakonja. Dakle, ako ti nosiš išta od onoga zašto piše da je on odnio ili nosio namjesto tebe, on je uzalud umro u tvom slučaju. A ti maštaš da si kršćan. On će podijeliti plijen sa jakima, jer ponio je grijeh mnogih. To je iz Izaje 53 stihovi 4, 11 i 12. Kaže Andrew Murray, znate li ovo predivno poglavlje? 53. proroka Izaje, koje je nazvano peto evanđelje. Jer ovo je centralna poruka evanđelja. Zbog tog je on umro na križu. Da mi možemo biti pravedni pred Bogom, oslobođeni od posljedica grijeha i kazne za grijeh, i služiti mu u radosti i snazi, i postići cilj zbog kojeg živimo na zemlji, a to je istinsko djeteštvo Božje, Božja slika. Što nećemo dok smo opterećeni krivnjom i bolesni, slabi, nemoćni, svezani, opsjednuti. Što znate vjerovatno ako iskušavate i jedno od tih stanja. Jer se onda stalno baviš s time, jer osjećaš u srcu da tako ne bi trebalo biti. Zašto recimo, evo kad smo već tu da vas naučim misli, zašto ljudi ako su bolesni, ako ih boli, ako su muci, ako su patnji, cijelo vrijeme misle o tome i traže načina kako to otkloniti, jer znaju da tako ne bi trebalo biti. I upravo se, tako ne bi trebalo biti.
Znate li ovo predivno poglavlje 53. proroka Izaje, koje je nazvano peto evanđelje? U svjetlu Duha Božjega Izaja unaprijed opisuje patnje jaganca Božjega, kao i božanske milosti koje bi proizašle iz njih, jer kaže da on za nas patio. I budući da je za nas, onda mi od toga što on patio moramo izvući korist. I ako ti ne izvlačiš konkretnu zapisanu korist, onda je on za tebe, za sad, za tebe uzalud umro. Nije li to tragično? U svjetlu, ponavljam, Duha Božjeg, Izaja unaprijed opisuje patnje jaganca Božjega, kao i božanske milosti koje bi proizašle iz njih. Koje su milosti? Pa oslobođeno svih grijeha i krivnje za grijeh. Kazne za grijeh. Jer imaš krivnju koja ti sjeda na dušu i kaznu koja ti sjeda na tijelo. Izraz nosit ili podnijet nije se mogao ne pojaviti u ovom proroštvu. To je zapravo riječ koju mora pratiti spomen grijeha, bilo počinjenog izravno od strane griješnika ili kao da je prenesen na zamjenika, a to je Isus. Prijestupnik, sluga, ovdje svećenik, svećenik je onaj koji prinosi žrtvu, a ovdje sebe. Isus je i svećenik i žrtva, on je prinio sebe. Ali to je uloga svećenika u Starom Zavjetu, zato koristi riječ svećenik. Prijestupnik, svećenik i žrtva okajnica moraju snositi grijeh. To je slika Starog Zavjeta koja otkriva zakonitost. Na isti način, zato što je jaganjac Božji nosio naše grijehe, Bog ga je udario zbog nepravde svih nas. Uočite da je to zbog svih nas. Jer kaže, recimo, u drugim Korinčanima 5.21, kaže, njega koji grijeha nije počinio, Bog je učinio grijehom, da bi mi mogli zbog nas biti pravednost Božja u Kristu Isusu ili u njemu. Grijeh je ponio, za nas ga je ispatio i mi kad ga prihvatimo u njemu, zbog njega nemamo više taj grijeh, nemamo krivnju za grijeh i nemamo kaznu ili pokoru za grijeh. I to je u hebrejskom jeziku Izaije 53.6 jedna jedina riječ. Avon. Od čega kozmetika? Avon. Pa ako koristite tu kozmetiku, ja bih vam preporučio možda sagledat značenje riječi. Pazi, volimo te Isuse. Grijeh nije pronađen u njemu, ali je bio stavljen na njega. Hoće reći, nije patio zbog sebe, nego zbog nas. Da je zbog sebe, ne bi mogao zbog nas, ne bi bio zamjenik. Grijeh nije bio pronađen u njemu, ali je bio stavljen na njega. On je to dobrovoljno uzeo na sebe i zato što je to odnio, jer je podnio, i što je noseći to stao na kraj tome. Zašto? Jer je platio cijenu. Plaća za grijeh je smrt, Rimljanima 6.23. I kad je on uzeo naš grijeh i platio cijenu, a to je smrt, onda mi ne moramo umrijeti zbog tog grijeha, jer smo mi kao da nemamo grijeha u njemu, koji je naš grijeh uzeo, platio za njega i mi smo slobodni u njemu. Se ispunila pravda i zakon nije zaobiđen. Plaća za grijeh je smrt. Amen. I što je noseći to stao na kraj tome, on ima moć da nas spasi. To je cjelokupno spasenje i duša i tijelo. I onda kaže, moj pravedni sluga opravdat će mnoge, jer će nositi njihova bezakonja. Podijelit će plijen s jakima, jer ponio je grijeh mnogih. To je Izaja 53, stihovi 11 i 12. Dakle, zato što su naši grijesi bili odnešeni,
od strane Isusa Krista. Evo, ja vam sad jednu stvar moram reći, a to možda neki i primjećuju. Dok sam ovo čitao, moja se dioptrija izoštrila. Što znači da je otklanjanje, to nije prvi put, da je otklanjanje dioptrije kroz riječ Božju, koja u sebi ima život koji iscjeljuje naše slabosti ovdje oka. Kad bi ti samo ustraja ovo čitati, hranit se time, tu je u tome dok čitaš, a ti otvoren dok čitaš, jer čitanjem se otvaraš, snaga koja ti daje život. A taj život je zdravlje. Mudra Izreka 4.22. Ponavljam, ne bi trebali nositi naočale. Znate? Evo sad neki možda skinu, pa će izaći van i udariti u stup. Ali nisam mislio na to. Slušaj, vrlo bitno. Dakle, zato, ali ko što se meni sad izoštrila dioptrija, tako ti se izoštri duhovna dioptrija. Jer riječ je život Božji. U riječi bijaše život. U početku bijaše riječ, riječ bijaše u Boga i Bog bijaše riječ. Ivan 1.1. I u riječi bijaše život i život bijaše svjetlo ljudima. Ivan 1.4. Riječi koje vam govorim, Ivan 6.63, su duh i život. Tijelo ne vrijedi ništa, ali duh je koji oživljava. Jel vi ovo kužite što ja vama govorim? Čekaj, ti hoćeš reći, jesi ti protiv okultista? Ne, zato što bi mi imali svaki dan daleko više automobilskih nesreća, izgaženih pješaka, da nevjernici ne idu kod okultiste. Pardon, okuliste. Lapsus nije namjerno. Nego kako se bavimo i sa okultnim, da ga otklonimo, pa je to bio lapsus. Dakle, zato što su naši grijesi, ovo je podebljano, vidi, vrlo važno, sad idemo konkretno. Ovo je sad kao ponavlja, daje svoj stav koji je istinit u svezi objavljenoga, a objava ili istina je stvarnost. Najbolji praktičan prijevod riječi istina, tva riječ je istina, Ivan 17.17, ovo je njegova riječ, istina je stvarnost. U stvarnosti sam ja iscijeljen, stoga sam ja u nestvarnom svijetu, ako mislim da sam vjernik, a nisam iscijeljen. Dakle, zato što su naši grijesi bili odnešeni od strane Isusa Krista, ovo je sad praktično, mi smo oslobođeni od njih čim povjerujemo u ovu istinu, je tako to radi. Dakle, ovo je božanski sistem. Na koji način učine da slovo postane život, da obećano postane stvarnost. Dakle, zato što su naši grijesi bili odnešeni od strane Isusa Krista, mi smo oslobođeni od njih čim povjerujemo u ovu istinu. I čim povjerujemo. Zato se zove milost. Jer ako je plaća, onda ja radim i primim plaću. Ja nešto činim i onda me on ozdravi i onda to nije milost nego plaća. Ali ovo je milost. To znači da on uradio, ja ne moram, ja prihvatim u vjeri. Čim povjerujemo u istinu i posljedično ne moramo ih više sami nositi. Što to znači? Što god da si zgriješio, možeš prebaciti na Isusa u vjeri da on to već učinio, oslobodite od toga i ti hodaš u svijetu, u životu kao da nikad nisi zagriješio. Ako stvarno povjeruješ i pokajnički to staviš na njega. Tako to radi što se tiče grijeha. Ali grijesi i bolest su isti novčić, samo dvije strane. Isti novčić. Grijeh, bolest, isti novčić. Isti princip, isti zakon vjere. Isti čovjek na križu, Isus. Isti križ, isto mjesto, isto vrijeme. Ista riječ, isti prorok.
U ovom istom poglavlju, dakle Izaja 53, izraz nosit, dakle to su glagoli koji su sinonime, nasa i sabal. U ovom istom poglavlju izraz nosit ili odnijet pojavljuje se dva puta, ali u odnosu na dvije različite stvari. Kaže, ne samo da je pravedni sluga Gospodnji ponio naše grijehe, 12. stih, nego da je ponio i naše bolesti, 4. stih, isti glagol. Stoga, ako vjeruješ da je ponio tvoje grijehe, a to kao svi vjeruju, iako nisu vjernici, nego maštaju, onda moraš vjerovati u istu riječ koja kaže da on ponio i tvoje bolesti, na isti način. Zašto to ne vjeruješ? Jer si obmanut zbog lažne doktrine svoje crkve. Zato ne vjeruješ. Nema niti jedan drugi razlog. Nisi podučen ispravno. A sam si nisi uložio vrijeme i napor da bi pročitao što piše na pravi način. To je isti glagol. Pazi. Stoga njegovo nošenje naših bolesti čini sastavni dio dijela otkupljenja kao i nošenje naših grijeha. Zato i kaže u psalmu 103, 3. stih, nakon što duša slavi gospodara, ne zaboravljajući sva njegova dobročinstva u prva dva stiha, on ti oprašta sve tvoje grijehe, on ti iscjeljuje sve tvoje bolesti. Isti stih. Ne pravi razliku ni među ljudima kojima oprašta i koji iscjeljuje, ni među grijesima i bolestima od kojih iscjeljuje. I to je evanđelje. Zašto ti praviš razliku? Dakle, da ponovim moja namjera za danas. Kad bi mi, vi i one, ovo stvarno povjerovali, mislim, stvarno ovo uzeli ozbiljno, stvarno ovo prihvatile, stvarno se ovome posvetili, pa bi hodali ko leptirić po gradu. Rasterećeni bilo koje krivnje i tereta grijeha i oslobođeni bilo kakve posljedice istih. Time bolesti, nemoći, boleštine i slabosti. Volimo te, Isuse. Stoga njegovo nošenje naših bolesti čini sastavni dio dijela otkupljenja kao i nošenje naših grijeha. Iako je on sam bez grijeha ponio naše grijehe, isto je učinio i za naše bolesti. Ljudska priroda Isusa nije mogla biti dotaknuta bolešću jer je ostala sveta. On nije sagriješio, iako je bio kušan u svemu kao i mi. Nikad ne nalazimo u izvještaju o njegovom životu bilo kakvo spominjanje bolesti. Zašto? Pa bolest je posljedica grijeha, on nikad nije sagriješio. Jeste primijetili tu poveznicu? Sudjelujući u svim slabostima naše ljudske prirode, gladi, žeđi, umoru i snu, Andrew Murray, jer sve te stvari nisu posljedica grijeha, on ni tad nije imao ni traga bolesti. Kako je bio bez grijeha, bolest ga nije imala. Te mogao je umrijeti samo nasilnom smrću i to svojim dobrovoljnim pristankom. Jer on je dao svoj život, nije ga njemu niko uzeo. Možete slobodno amenovati. Ovo je vrlo važna praktična istina. Dakle, ne u njemu, nego na njemu vidimo bolest, isto kao i grijeh. Uzeo ih je na sebe i ponio. Svojom slobodnom voljom, noseći ih i uzevši ih na sebe. Ako mi ovo ne uzvjerujemo, mi maštamo da smo kršćani. Jer kao što ovo ne vjeruješ, ne vjeruješ ni ništa drugo. Samo nigdje drugdje te ne kontaktira stvarnost u tvojoj obmani. Ali kad te boli, znaš da te boli, pa je to kontakt sa stvarnošću. Koliko i što mi stvarno vjerujemo. Pazi, noseći ih i uzevši ih na sebe, on je tom činjenicom pobjedio nad njima i stekao pravo da izbavi svoju djecu od njih. Jer platio je punu cijenu.
zakon se ispuni u njemu. Pravda nije zaobiđena, nego se ispunila i božanska ljubav je ponovo mogla doći u prvi plan. Objava 5.2.4.3, volimo te Isu. Slušaj, grijeh je napao i uništio podjednako dušu i tijelo. Što više manje i psiholozi, sad i doktori znaju. Isus je došao spasit oboje. Zato se on naziva kroz objave spasitelj duše i tijela. Preuzevši na sebe bolest kao grijeh, on je u poziciji da nas oslobodi od jednog kao i od drugog. A da može ostvariti svoje dvostruko oslobođenje, on od nas očekuje samo jednu stvar, našu vjeru. E sad ide onaj praktičan dio. Gdje mi, tako i objava 6508 završamo, mi moramo naučiti kako vjerovati, jer kroz vjeru se to aktivira i postaje život, stvarnost, a ne samo slovo na papiru. Dakle, objavljeno nam je da je on to već učinio. Objavljeno nam je da nas je već iscijelio u duši od grijeha, krivnje za grijeh, i u tijelu od posljedica grijeha. Stoga mi kao vjernici ništa od toga ne bi trebali imati. Nikad. Da li ovo razumijete? Otprilike. Dobro, volimo te Isus. E sad mi trebamo naučiti to prisvojiti. Kako učiniti da to postane život? Kako učiniti da ovo slovo makne moje naočale? Praktično. Kako učiniti da ovo slovo makne neku drugu moju slabost? Pa vjera. Vjera. Što znači vjerovat? Ponašat se, mislit, govorit, namjeravat i činit kao da to već jest tako i ustrajat u tome sve dok to ne postane tako. A bez te vjere njemu nemoguće ugodit Bogu, pa mu ne možeš nikako ugodit nego tako i dok to činiš, ugađaš Bogu. Po Hebrejima 11.6. Jer koji mu prilazi mora vjerovat da on jest i da je platac ili nagrađuje one koji ga ustrajno traže. Dakle, nakon, gotov prvi dio ovog predavanja, ovog sad, praktično, nakon što smo mi spoznali što nam je objavljeno i zašto, i što nam se svidjelo, jer bi htjeli uživati te blagoslove, sad još ostaje onaj nevažni praktičan dio, a to je kako to prisvojiti. Pa vjerom. Ti moraš naučiti što znači vjerovat u to. I oni koji vjeruju u to, ti se ne bi vjerovali nazivu vjernici. Stoga vam je najbolje da shvatite riječ vjernik, stavite u zagrade u to. Pa se pitat u što ti to vjeruješ da bi se mogao s pravom nazvati vjernik. Ja vjerujem evo u Djed Mraza. Ljudi svašta vjeruju, ali ne znači da su vjernici. Je li vam malo zagušljivo ovdje? Trpite malo, volimo te Isuse. Svima nam isto, mislim ja sam aklimatizira, ja bi mogao voliti. Ti se možeš izaći malo prošetati, udahni zraka, ne brini, nisi vezana sa stolicom. Ovdje je slobodna kretnja, samo mi nemoj skakati pred kamerama i raditi neke nenormalne radnje. Slušaj, čim bolesni vjernik shvati smisao riječi Isus je odnio moje grijehe, on se također ne boji reći ne moram više nositi svoje grijehe, oni više nisu na meni. Zašto? Jer piše da ih je odnio. Dobro, ali ja se osjećam kao najgori griješnik. To je tvoj problem. Ne bi trebao. Zato što si nevjernik. Ako je to što osjećaš, tvoja vjera u evanđelje, ja ti moram reći sa žaljenjem, ti nisi vjernik. Ti nisi vjernik. Ti nisi vjernik. Čovječe, što nam nisi ti držao vjeronauk, volimo te Isuse.
Pa ja se isto pitam. Je li kužite vi ovo? Jer da vam ja ovako ne upirem u ranu, vi ne bi skužili kako vas se tiče. Mislili bi da je sve u redu. Ne, nije u redu. Nije u redu. Čim bolesni vjernik shvati smisao riječi Isus je odnio moje grijehe ili ponio, on se također ne boji reći, ne moram više nositi svoje grijehe. Oni više nisu na mene. Na isti način, čim je potpuno prihvatio i povjerovao za sebe da je Isus ponio naše bolesti, a to piše. Ma znam da piše, ali doktor, da li to znači da si nevjernik? A ništa protiv doktora, oni su da spasi nevjernike od bolesti. Njihova uloga je uzvišena. One čine puno dobra nevjernicima. Je li razumijete sistem? Na isti način, jer mi gledamo ono što piše, na isti način, čim je potpuno prihvatio i povjerovao za sebe, dakle što piše o tebi u riječi Božoj, da je Isus ponio naše bolesti, a ti si naše isto, on se ne boji reći, moraš reći, ne trebam više nositi moju bolest. Isus je noseći grijeh, nosio bolest, koja je njegova posljedica, zna Andrew Murray, i to je u čisto istine. On je za oboje učinio okajanje ili plati odštetu i on me izbavlja od njih. I to je vjernik koji tako govori i tako sukladno živi. Vjernik u što? U to što piše. To su vjernici. Znate što moram vam priznati? Ja imam osjećaj da ja puno bolje propovijedam nego vi izgledate. Čast pojedincima, naravno. Mala pauza, idemo na objavu čiste istine, pa onda idemo praktično i onda ćemo danas prakticirati. Znate, jer uputno je kad nešto naučavaš da to i prakticiraš, tako ljudima ostaje. Kužiš? Inače se sjedili na ušima. Hoćeš moliti za mene? Hoću, zato što sjediš na ušima i nema nikakve koriste da ti šta primjenjuješ jer ništa nisi čuo. Ali ćemo dati priliku ovima koji su slušali da nešto naprave sa svojim životom. Jel more? Ok, čista istina. Slušaj. Vaš prvi, zadnji odlomak objave 6.5.08, vaš prvi postavljeni uvjet je živa vjera u moj čin spasenja. To ono što se dogodilo na križu, o čemu čitamo u Izaiji, čitamo naravno i 1. Petrovi 2.24. Vi trebate biti uvjereni da sam ja odnio vaše grijehe, da sam ja uzeo svu vašu patnju na sebe samoga i umro na križu tako da vi možete biti slobodni od njih. Kako mi možemo biti potpuno uvjereni, a osjećamo se skroz drugačije? Pa zato što piše, a svatko normalan je potpuno uvjeren da Bog ne laže. To je kako dolazite do potpune uvjerenosti. Ne kako se ti osjećaš, nego da Bog nikad ne laže. A Bog je rekao, Bog i Otac, da je On sasvim izvjesno ponio te tvoje bolesti. I da si ti sasvim izvjesno iscijeljen od njih. I ti moraš biti potpuno uvjeren u to. Pa kako ću biti? Pa vrlo jednostavno. Koliko moraš biti glup i dalje živ da bi bio neuvjeren u to da Bog ne može slagati. Pa ako Bog ne može slagati Titu 1.2, onda govori istinu. Ivan 17.17. Ako govori istinu, onda je ovo istine to što je rekao tebi i prema tome možeš biti potpuno uvjeren. Jer Bog ne laže, nego govori istinu. Tako dolaziš do potpune uvjerenosti.
Ja imam osjećaj ko da ja puno bolje propovijedam nego što vi izgledate. Ali ja vjerujem u sjeme, ja znam da sjeme sad radi u vama. Jer to je nepropadljivo sjeme. Amen. Amen. Ovo ću ponoviti jer je super bitno. Mislim, vama je jasno da mi nećemo duže drugog pogleda, to vam je jasno. Ali to uopće nema veze. Vi i sovi možete. Vi samo sovi. Ništa drugo da ste čuli ikada, puno sam toga rekao i napisao i održao i snimio i sve na temu. Samo ovo da prikopčate sa sobom, vi bi bili trajno zdravi. Vrhunska ponuda. Znate da vam nude životno osiguranje. A ovo ništa ne košta jer Isus već platio punu cijenu. Slušaj ovu moćnu rečenicu. Ma ovo bi ja bi ovo sad polizao. No. Vaš prvi postavljeni uvjet je živa vjera. Ne kao da i onda nastaviš po starome. Vaš prvi postavljeni uvjet je živa vjera u moj čin spasenja. To je žrtva na križu. Vi, to su i dalje ovo vaš, samo vi trebate biti uvjereni. U što? U ono što piše, jer nisi bio na Golgoti prije 2000 i nešto godina. Stoga je komunikacija s onim što se dogodilo to što piše. A to što piše je riječ Božja, a Bog nikad ne laže. A budući da ne laže, što govori istina, i tako možeš biti potpuno uvjeren. Tim putem dolaziš do potpune uvjerenosti. Jeste sa mnom? Vi trebate biti uvjereni da sam ja ponio vaše grijehe, da sam ja uzeo, to je paket, svu vašu patnju na sebe. Koristi cijelo vrijeme dva glagola koja su iste radnje. Ponio i uzeo, to su nasa i sabal u hebrejskom izvornom tekstu. Da sam ja uzeo svu vašu patnju na sebe, samoga, to znači svu. Je li vi znate koliko bi patnje trebalo biti na tebi kad bi prestao maštati da si kršćanin? I povjerovao da Isus uzeo svu patnju? Pa nema patnje. Patnje bi trebalo biti na tebi. I da sam ja odnio vaše grijehe i da sam ja uzeo svu vašu patnju na sebe samoga i umro na križu. Sad znamo točno o čemu govori. Umro je u prošlom vremenu. Stoga se dogodilo. Ne mora se ponoviti. To je što Isus rekao, dovršeno je. Ivan 19.30. Riječ na grčkom je tetelestai. To ne znači dovršeno, nego savršeno kompletirano. Ne moraš ništa dodati. Tako, zašto je umro? Tako da vi, kršćanstvo je, on je nešto učinio, tako da mi, a ti reci tako da ja. Ok. Tako da vi možete biti slobodni od njih. Od čega? Pa od grijeha i sve patnje. Volimo te, Isuse. E sad praksa Andrew Murray. I sam sam svjedočio blagoslovljenom utjecaju koji je ta istina. Pazi kojim putem dolazi do utjecaja. Imamo istinu koja nam je objavljena, koju čitamo u Svetom pismu, i onda mi nešto s njom napravimo i onda ona vrši utjecaj. A utjecaj u skladu s onime što nam je objavljeno. Time, kroz naš ispravan odnos prema istini koja nam je objavljena, ta istina vrši na nas utjecaj da se u našem životu ostvari ili ispuni što je objavljeno ovdje, da smo trajno zdravi. I sam sam svjedočio blagoslovljenom utjecaju koji je ta istina izvršila jednog dana nad bolesnom ženom. 7 godina je gotovo neprestano bila u krevetu.
bolovala je od tuberkuloze, epilepsije i drugih bolesti. To znači neizlječivo za nju tad, a i danas isto. Te je bila uvjerena da za njezino ozdravljenje nema nade. Znate kako se nazivaju oni koji misle da za njihovo ozdravljenje nema nade? Nevjernici. Jer to ne piše u pismu u kojeg bi trebalo vjerovati. Odvedena je u sobu u kojoj pokojni gospodin W. E. Boardman držao nedjeljnu večernju službu za bolesne, ko recimo vi ovdje, i ležala je u polusvjesnom stanju na kauču. Bila je premalo svjesna da bi se sjećala bilo čega od onog što se dogodilo, sve dok nije čula riječi. A riječi su iz Mateja 8.17, a to je bilo sljedeće poglavlje. Ali Mateja 8.17, kojeg sam prije citirao, gledao Izaju 53, stihovi 4 i 5. To je isti događaj, samo drugi svjedok. Ovdje je Izaja, ovdje je Matej. Jedan prije, drugi poslije. I tad joj se činilo, dok je čula te riječi pisma, da čuje riječi, ovo je što vam ja stalno ponavljam, to bi vi trebali čuti o sebi. Ako je on ponio tvoje bolesti, zašto ih onda sama nosiš? Digne se. To ćete sad vi napraviti kad kažem amen. Počet živjeti kao da je to istine. To znači vjerovati. Počet živjeti tako da vjeruješ u to što piše i ponašaš se sukladno, bez obzira kako se osjećaš i što drugi misle. I ustraješ u tome ugađajući Bogu, dok ustaješ mu uga, što radiš? Ugađam Bogu. Kako? Pa vjerujem da sam zdrav, iako ne osjećam da sam zdrav. Vjerujem da sam zdrav, iako svi misle da sam lud. Ne ugađam ljudima, nego Bogu. Da ugađam ljudima, rekao bi, da, upravo si, da. Ali onda ne bi bio po volji Bogu. Bila je premalo svjesna da bi se sjećala bilo čega od onog što se dogodilo sve dok nije čula riječi. On sam je uzeo naše slabosti i ponio naše bolesti. I tad joj se činilo da čuje riječi. Ako je on ponio tvoje bolesti, zašto ih onda sama nosiš? Digni se. Ali pomislila je. Ako pokušam ustati, padnem na tlo, što će oni misliti o mene? Pa tako se ti misliš. Čekaj, ako ja sad ustanem tu i počnem nešto raditi u vjeri, a ništa se ne dogodi, što će oni misliti o mene? Isto što i do sad. Nećeš ništa izgubiti. Ili još bolje, isto što i do sada, to znači uopće neće misliti o tebi. Nisi toliko bitan da bi neko toliko misli o tebi. To si ti sam sebi bitan, pa misliš da svi misle o tebi. Volimo te, Isuse. Ali pomislila je, ako pokušam ustati i padnem na tlo, što će oni misliti o mene? Ali unutarnji glas je opet počeo. Ako on ponio moje grijehe, a to piše, zašto bih ja nosila? Na zaprepaštenje svih prisutnih ustala je, i, iako još nejaka, sjela je na stolicu kraj stola. Dakle, iscijeljenje, proces postupa, postepene. Inače, čudno. Od tog trenutka njezine ozdravljenje brzo napredova. Dakle, nije bilo op, sve nestalo, to je čudo, nego je od trenutka kad je krenula živjeti vjeru, sve počelo postepeno, ali brzo sebe vraćati u božanski vijest, dragi. Na kraju, od tog trenutka njezine ozdravljenje brzo napredovalo, na kraju nekoliko tjedana više nije imala izgled invalida, to znači nastavila se ponašati kao da je Isus odnio bolest i da je nema. Na kraju nekoliko tjedana više nije imala izgled invalida, a kasnije njezina snaga bila tolika da je mogla provoditi mnogo sati dnevno u obilasku siromašnih. Hoće reći da je služila. S takvom je radošću i ljubavlju tad mogla govoriti o njemu, Isusu, koji je bio, po psalmu 27.1, snaga njezinog života. Vjerovala je da je Isus ponio njezine bolesti, kao i njezine grijehe. I njezina vjera
se nije zbunila, zbrkala. To je kako Isus otkriva sebe kao savršen spasitelj svima onima koji će mu se bezrezervno povjeriti. Točka. E sad, što bi vi trebali naučiti? Pa kako ovako reagirati na sve što nam je objavljeno? Kroz što nam on želi dati blagoslove, koje smo izgubili par, a bez kojih ne možemo uspješno završiti ovo naše zemaljsko hodočaš. Ne možeš ti doživjeti puninu dana u svijetu da bi postigao puninu zrelosti, ako umreš mlad zbog bolesti. Volimo te, Isus. Nemaš ti ostvariti puninu zrelosti ako si cijeli život u krevetu, jadan sebi i drugima, mrziš cijeli svijet, stalno vučeš svu pažnju na sebe jer želiš ozdraviti. Nemaš ti postiš puninu. Razumijete princip? Dakle, vi trebate sebe uroniti u riječ Božju, da vam bude živa, da vam snaga koja zrači iz riječi stvori i osnaži vjeru, da bi reagirali na pisano je sa potpunim uvjerenjem i ponašali se sukladno potpuno uvjereni i potpuno uvjereni ustrajali vjerovat sve dok vam tijelo ne počne vikat. Istina je, zdravo sam u ime Isusa. I sad bi vi, koji god ste bolesni, slabi, nemoćni, trebali početi vjerovat da je Isus uzeo vašu bolest i slabost i nemoć. Da je više nemate. Donijeti odluku da je to istina to i ponašat se tako i ne odustati sutra popodne kad izgleda da nije tako. I počet gleda u nešto drugo umjesto riječ Božju, kao svi drugi nevjernici koji maštaju da su kršćani. Evo, u ime Isusovo, ja vas blagoslovim, amen. A sad ću vas malo gledat kako ćete vjerovati. Evo ga, sad ću vas gledat. Nadalje, tko vjeruje da je primio zdravlje, on je radostan, ne zela kao da mu je sve propalo. Ne izgleda kao slika s osobne gdje kaže nemojte se smijati. Evo, ja vas gledam sad kako ste primili. Važi za grijehe. Obnio. Isuse, hvala ti, nema. Čist. Krvlju tvojom očišćen. Amen. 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 Isus vas je iscijelio u ime Isusovo. Isus vas je iscijelio u ime Isusovo. Ajde, čas, dragi. Mislim, ostat ćemo mi sad još ovdje se radimo. Amen.